razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za budžet, privredu, financije i ekonomska pitanja i očekivanje ostatak. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za obrazovanje, kulturu i sport i očekivanje ostatak. Deveta tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za žalbe i očekivanje ostatak. Deseta tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za odlikovanje i druga javna priznanja i očitovanje. 11. tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za ljudska prava i ravnopravnost spolova i očitovanje u istom. 12. tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za pitanja mladih i očitovanje u istom. 13. tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za prigovore, predstavke i prijedloge i očitovanje u istom. 14. tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za utvrđivanje prijedloga naziva ulica, trgova, javnih ustanova i naseljenih mjesta i očitovanje u istom. 15. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju etičkog odbora i očitovanje u istom. 16. tačka. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju savjeta za regulaciju saobraćaja i očitovanje u istom. 17. tačka. Razmatranje izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.36.2016. godine i donošenje odluke o financijskim izvještajima i periodičnim izvještajima o izvršenju budžeta za isti period i očitovanje o istom. 18. tačka. Razmatranje izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.39.2016. godine i donošenje odluke o financijskim izvještajima i periodičnim izvještajima o izvršenju budžeta za isti period i očitovanje u istom. 19. tačka. Razmatranje nacrta budžeta za 2017. godinu i očitovanje u istom. 20. tačka. Razmatranje prijedloga odluke o privremenom finansiranju za 2017. godinu i očitovanje po istom. 21. Razmatranje prijedloga odluke o pokretanju aktivnosti za sezonsko poslovanje i očitovanje u istom. 22. Razmatranje prijedloga programa zajedničke komunalne potrošnje za 2017. godinu i očitovanje po istom. 23. Razmatranje prijedloga operativnog programa održavanja lokalnih i nekategorisanih cesta u zimskom periodu za 2017. godinu i poštovanje. 24. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju vrijednosti boda za obračun komunalne naknade na području općine Velika Kladuša za 2017. godinu i poštovanje. 25. Razmatranje prijedloga odluke o pristupanju izradi digitalnog katastra komunalnih uređaja za područje općine Velika Kladuša i očitovanje u istom. 26. tačka. Razmatranje izvještaja komisije za primopredaju dužnosti općinskog načelnika o utvrđenom stanju u organu uprave općine Velika Kladuša na dan 9.11.2016. godine i očitovanje u istom. 27. Razmatranje prijedloga izmjene i dopune odluke o javnom redu i miru i očitovanje u istom. I na kraju, 28. tačka. Razmatranje prijedloga zaključka o izmjenama zaključka o zadovoljavanju prava i obaveza suvlasnika javnog preduzeća Centra upravljanja otpadom regionalna deponija d.o.o. Bihać. Ovakav prijedlog kao saziv dnevnog reda daje na pretres i razmatranje. Izvolite. Naravno i građane općine Velika Kladuša koji će pratiti ovu našu sjednicu sutra na radu. Komisija za izbor i imenovanje je sukladno članku 26 poslovnika o radu općinskog vijeća predlagatelj sljedećih materijala na današnjem dnevnom redu. To su točke od 3 do 15, da ih sad redom ne čitam i da vam ne oduzimam vrijeme. A radi se o prijedlozima za imenovanje radnih tijela općinskog vijeća. Komisija je sukladno članku 26 stavak 2 na vrijeme uputila i dopise svim klubovima da dostave svoje prijedloge
Iako je malo bilo I određeni nesporazuma u komunikaciji nakon kolegija, dobili smo I prijedloge klubova, međutim do dana održavanja ove sjednice Komisija za izbor I imenovanje nema konačan prijedlog radnih tijela, stoga kao ovlašteni predlagatelj povlačimo ove točke od 3. do 15. S dnevnog reda ove sjednice. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Pa se dalje javlja I poreći praca. Gospodine predsjedavajući, kolegice I kolege vijećnici, koristim priliku da vas pozdravim. Posebno pozdravljam predstavnike sredstava javnog informisanja koji su na konstituirajućoj sjednici zaista objektivno prikazali onako stanje kako je bilo na konstituirajućoj sjednici. Ja ovdje moram napomenuti da smo mi 15.12. imali kolegi općinskog vijeća I da su dogovorena raspodjela kada su u pitanju radna tijela, mi smo to dostavili uredno onako kako smo se dogovorili, međutim evo već vidim kroz samo dvije komisije koje smo dostavili da nije ispoštovano ono kako smo I dogovorili, ne znam iz razloga zašto, a znam evo ima možda, tačno smo dostavili u zakazanom roku, dostavili smo predstavnike komisija onako kako je to raspodijeljeno. Ne znam ko je sebi uzeo za pravo da to premješta onako kako on misli da je to najbolje za njega. Druga stvar, želim da kažem, kada je u pitanju kolegi općinskog vijeća koji je prvi tretirao materijale koji idu na prvu radnu sjednicu općinskog vijeća, moram da konstatiram da je odmah I tu prekršen poslovnik o radu općinskog vijeća. Naime, članom 17 kolegi općinskog vijeća čine predsjedavajući I zamjenik općinskog vijeća, predsjednici klubova, sekretar općinskog vijeća, došli smo u poziciju, kada su razmatrali materijali, da je došlo 4-4, znači pat pozicija I ona je sebi uzeo za pravo gospodin Didović koji je koji nije sekretar općinskog vijeća, a koji ima imenovanje kao viši stručni saradnik za normativne poslove, na njegov peti glas odlučivala da se glasa onaj da ima 5:4 kada je u pitanju kolegije. Moram da napomenem da sekretara općinskog vijeća imenuje općinsko vijeće, nikako niko drugi. Ne možemo sebi dozvoliti, ja sam I prošli put govorio na prvoj konstituirajućoj sjednici, da se krši statut I to I dalje nastavito. Ne znam, imam to potrebe. Jer možda neko ovdje ima neki privatni poslovnik po kojem je radio. Ja bi zaista želio, ne želim nikakav ton dizati, ali želim da kažem, zaista ako neko ima da kaže, da ili da se mi prilagodimo tome privatnom poslovniku, ili da poštujemo aktualni poslovnik koji je usvojen 2011. godine. Smatram da bi najbolje bilo nakon usvajanja dnevnog reda I ovo da se ponovo predsjednici klubova poslije vijećničkih pitanja sastavim kada su u pitanju radna tijela komisija da se opet tu nađe, vidite imam tu prostor da se nađe kompromis. Eto toliko. Zahvaljujem. Saziv vijećnik I iz iskustva znam da kada je ovdje na dnevni red da se ovdje iscrpimo mnogo I da uopće nemamo kvalitetne rasprave što se tiče ovih materijala. Naravno svaka ova tačka danas zavređuje da se u nju posebno raspravlja, pogotovo ako je u pitanju jedan od najbitnijih dokumenata općine Velika Kladuša, to je budžet za 2017. Zbog toga predlažem da, evo I podržavam jedan prijedlog da se nekoliko tačaka skine iz dnevnog reda, pogotovo ako predsjednici klubova nisu dogovorili ovo o čemu pričamo, znači ove komisije, jer komisije jesu pomoćna tijela vijeća da bi mi manje ljudi se zadržavali. Znači svaka komisija
Posebno bi trebala razmatrati pojedine materijale kao što je Komisija za budžet, Komisija za statut i propise. Zbog toga ne znam kako da povučemo baš ove sve komisije danas od dnevnog reda. Mislim da bi ove materijale trebalo da tretiraju ove komisije, pogotovo Komisija za budžet. Mislim da bi bilo dobro, predsjedavajući, da uvijek, ovo je jedna sugestija, jer znamo se od dugih 10 godina radimo ovdje u vijeću, da je uvijek dobro da se pita da li su predsjednici klubova se sastali, kako je bila na kolegi vijeća, da li su se dogovorili o pojedinih tačaka i da nam skratite ovdje naše slatke minute u vijeću. Ja predlažem, znači, da se skine zbilja 10 pa i do 15 tačaka dnevnog reda iz razloga što imamo 28 tačaka, pa da ostanu one goruće na kojima bi trebali raspravljati, a to je prva tačka da ostane, peta tačka da ostane, sedma tačka da ostane, peta i sedma, rekao sam zbog čega, statut i propise, znači da vidimo materijali ispunjavaju sve ove uslove, mada ne sumnjam u rad kolegija i da ima tamo stručni ljudi i pravnika da su dali svoje mišljenje o pojedinim predmetima. Druga stvar, i da ostavimo, znači, najvažnije tačke, to je razmatranje za šta je izvršenje budžeta, razmatranje za šta je izvršenje budžeta, druga 18, da ne čitam sve i da ne zamaram vas, zatim razmatranje nacrta budžeta za 2017. i razmatranje prijedloga o privremenom finansiranju za 2017. godinu i očitovanje u istom, mislim da nam je to potrebno ako ne usvojimo nacrt i to da bi se da bi uopće nam mogla. Zahvaljujem. Javlja se Uvara kolega. Dobro. Uvaženo radno predsjedništvo, kolegice i kolege, pomoćnici općinskog načelnika, načelnika, pardon, nekog načelnika, izvinjavam se, a mediji, evo, svi skupa selanim i pozdravljam, želimo, evo, podonosan i ugodan, dakle, rad na prvoj redovnoj sjednici. Kada je u pitanju sam dnevni red i ovo što su određene kolegice i kolege predlagali, ovdje smatram da nema potrebe da mi povlačimo pogotovo materijale koji tretiraju radna tijela i komisije općinskog vijeća, s obzirom da smo mi imali sjednicu kolege na kojoj smo tretirali ovaj materijal i vjerujem, evo, ja iz kluba AEDA i KSPP sam dostavio prijedlog za radna tijela, a vjerujem da su i ostale kolege dostavili to i dakle imamo mi prijedloge svoje, sada je na tome da li smo i danas dakle tretirati, da li komisija završila svoj posao onako kako je trebalo. Prema tome ne vidim potrebu da se ovi materijali kada su u pitanju radna tijela povlače, a kako planiramo i kako mislimo da odi sjednicu, ako da li ovi materijali treba da tretira svaka komisija. Ili neko ima cilj da ne održimo danas sjednicu prvo jedno. Hvala. Gospodine predsjedavajući, kolegice vijećnice, vijećnici, uvaženi gosti, ja vas sada pozdravljam. Evo, kolege su već uspjele nešto reći vezano za ovaj problem koji se pojavio u samom startu. Kad su u pitanju radne tijela, pa mi mislim da jesmo dogovorili nešto oko toga i trebalo bi da se riješio taj problem. Međutim, ako predsjedavajuća komisija kaže da nije vjerovatno da postoji zato razlog zbog čega nije realiziran. Ali smo dovedeni u situaciju da bez radnih tijela ne možemo raditi određene materijale. I sad imamo mogućnost ili da se određeni materijala zadrži kojim se može raditi ili da se određena tijela definišu, realiziraju. Ono bi bilo najispravnije, najlogičnije da se to radi u paketu, da radi sve, ali ako to nije mogućnost, znači, odnosno, tri su mogućnosti. Ili da radimo samo materijale kojima nisu potrebna ta radna tijela. Drugo je da riješimo problem radnih tijela koja su nam neophodna i treće je da se odgađa sve u pokretu. Pa eto, molim vas, predložite šta, koja varijanta bi bila najbolja i s čime bi mogli ići u rad i čime bi mogli odpočeti u situaciju. Ne zahvaljujem. Dalje, ko se javlja za raspravu. Uvaženi zastupnik, vijećnik.
Gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege vijećnici, cijenjeni gosti, predstavnici medija, sve vas skupa pozdravljam, budući da je ovo moj prvi izlazak za ovu govornicu. Želim svima čestitati na izboru i uspješan rad, posebno vam, gospodine Bašiću, želim čestitati na izboru i želim dakle da dužnost predsjedavajućeg vijeća obavljate na najbolji mogući način. Kada je u pitanju zahtjev kluba Laburističke stranke za povlačenje, odnosno, izvinjavam se, predsjednice komisije za povlačenje ovih tačaka sa današnjeg dnevnog reda, želim sve nas podsjetiti na član 90 poslovnika o radu općinskog vijeća koji kaže da prije pretresa nacrta odluke ili općeg akta na sjednici vijeća nacrt razmatraju komisija za statut i propise i nadležna radna tijela itd. Dakle, samim time ne postoji mogućnost da se raspravlja o tačkama dnevnog reda bez izraženih stavova, odnosno bez rasprave na komisijama, pa prema tome zahtjev za povlačenje svih ovih odluka o komisijama nije utemeljen. Umjesto toga, u ime Hrvatske narodne zajednice, ja predlažem da vi sazovete vanrednu sjednicu kolegija općinskog vijeća i da na kolegiju donesete odluku da li ćete povući sve ove materijale ili pak postoji mogućnost da se na dnevnom redu ostave one komisije koje su neophodne za održavanje današnje sjednice općinskog vijeća. Hvala vam. Zahvaljujem. Ukoliko primijeti da se niko ne javlja, još jednom pitam, ako se niko ne javlja, ja zaključujem raspravu po dnevnom redu i konstatiram sljedeće po prijedlozima kako su se uvaženi vijećnici javljali. Imamo prvi prijedlog od gospođe Abdić Jelenović kao ovlaštenog predlagača ovih materijala, odnosno ovih tačaka radnih tijela, da se od tačke 3 do tačke 15 prijedlozi odluka o imenovanju radnih tijela povuku sa današnje sjednice općinskog vijeća. A u poslovniku kaže, ako ovlašteni predlagač odluči da povuče materijale, da se o tome ne glasa. I smatram da je ovim činom jasno i nema potrebe za glasanje. Znači, ovlašteni predlagač iznio svoj prijedlog, povukao materijale koje imam pravo da povuče i mi imamo dnevni red u ostatku tačaka koje sam pročitao, samo što se mijenja i redoslijed obrojeno. Tako da, možemo, evo ja nisam vidio ovdje da ima neki posebni predloga ili su nedefinisani. Izvolite. Poslovnika, uvaženi vijećnik Nemanja Kovačević. Gospodine predsjedavajući, uopće dakle nije sporan ni zahtjev ni da se povuku ove tačke dnevnog reda. Sporno je samo to da mi ne možemo o materijalima na sjednici općinskog vijeća raspravljati bez stavova komisije. Shodno tome, dakle, ova odluka ne može predlagač na ovaj način povući tačke dnevnog reda. Nama su komisije potrebne, bar ove komisije za statut i propise i tako dalje, da bismo mogli razmatrati tačke koje su na dnevnom redu. Mislim da nema potrebe da stvaramo konfuziju i neku atmosferu i tako dalje. Dakle, radi se o čisto logičkom pristupu ovoj situaciji. Zato predlažem dakle, da se zovete vanrednu sjednicu kolegija općinskog vijeća, da sjednete vi koji ste članovi kolegija i da raščistite ovu situaciju. Jednostavno da ne stvaramo bespotrebnu atmosferu nerazumijevanja kad već nema potrebe. Zahvaljujem. Što se tiče poslovničke reakcije uvaženog vijećnika Kulića, po mom mišljenju u poslovniku piše da će radna tijela tretirati određeni materijal. Ali istovremeno ne piše
da ne može se uputiti u proceduru i na razmatranje ako nije tretiralo radno tijelo određeni materijal. Iz toga proizilazi da bi se materijal mogao naći na sjednici određeni prijedlog odluke i tako dalje, bez da ga tretira radno tijelo. To je druga stvar, ovi koji su u prijašnjim mandatima bili vijećnici, vi ste vidjeli kad određena komisija donese određeno mišljenje ili prijedlog određenom prijedlogu odluke koji se tretira na samoj sjednici vijeća, da to ne obavezuje vijeće, nego vijeće može donijeti i drugačiju odluku od mišljenja komisije koja je tretirala taj materijal. Tako da smatram da da bi moglo u izuzetnim slučajevima i biti ovako kako predloženo. To je neko moje mišljenje. Vidim da se javlja Ejo Mesterović. Ja se slažem sa predsjedavajućim konstatacijom predsjednice gdje se kaže u određenim slučajevima, to se međutim, član 22 Poslovnika definiše da se moraju razmatrati putem radnih tijela materijali. Ja zato tražim od sekretara da pojasni koji su to materijali koji mogu to, ajmo da, da vidimo šta kaže i statut i Poslovnik. On ne da se pojasni. Poslovnik. Izvolite, gospodine Jelena Zatić. Ja sam se iskreno nadala da, obzirom na iskustvo vijećnika koji su već ne znam koliko mandata ovdje u ovom vijećnici i oni koji su bili na višem nivou vlasti, da dobro razumiju i rezoniraju stvari. Kao prvo, i na početku sam to rekla, na prvoj konstituirajućoj sjednici predsjednici klubova apsolutno nisu htjeli da učestvuju u radu komisije za izbor i imenovanje. Čak se je vodila bitka oko toga da to nije dobro tu biti pa će to smetati nešto kasnije i sad se vjerovatno pokazalo da je to ide i na nju u štetu, jer bi bilo dobro da su se aktivno uključili na toj prvoj sjednici. Drugo, ovdje se i previše dozvoljava, očigledno možda se vijećnici nisu pripremili za ostale točke dnevnog reda, da se komentira nešto što se komentirati ne može. Ako je ovlašteni predlagatelj komisija koja nije završila materijal i dostavila vijeću na usvajanje, u tome nemamo više šta raspravljati. Ne može se preskakati komisija za izbor i imenovanje i sazivati se kolegi, jer u poslovniku kolegi nije zadužen za formiranje liste i radnih tijela. Stoga bi ja zamolila da se držimo poslovnika u sve jednoj točki, a oni koji su u prošlim sazivima, ja bih posjetila da se budžet općine Velika Kladuša donosio i bez ovog vijeća, i bez javne rasprave, i bez radnih tijela, i da kad toliko čitaju da trebaju zadržati taj svoj kontinuitet poštivanja i statuta i poslovnika u rad vijeća. Zahvaljujem. Evo imamo više Stavljajući lijepo započeti sjednicu prvu radnu, ja sam mislio da će to možda čelaj teći, međutim, evo vi ste onaj, pokušavate nas usmjeriti u jednom drugom pravcu i pokušavate zavodnići ovaj poslovnik. Kolega Ivo bi ovdje kazao član 22 poslovnika, šta kaže? Ja bih volio vidjeti da li neko djeca kad dobije mišljenje komisije bilo koje. Dakle, nije jedni nisu formirani. Posle gospođa Avdić Jelenović govori o tome oko tih svih radnih tijela i oko kolege i tako dalje. Mi smo dostavili, ja ponavljam vama, ali smo dostavili na traženje predsjedavajućeg općinskog vijeća. Mi smo to dostavili, imali ste dovoljno vremena da izanalizirate, pretresete to i da ovdje izađete sasvim stavom. Vi ćete podržati radna tijela koja, članove radnih tijela koje smo mi dostavili, neće. Kažete, idemo dalje. Čiji strašno. Prema tome, zbog ovih roč, čitam ovo nastoje situacije, kažem, hvala zbog 15 minuta i drugo. Zahvaljujem po poslovniku, znači u slučaju da predsjednik kluba ili vijećnici zakaže, on predsjednik kluba, on izvom kluba u vijeću, zakaže pauzu, da se da li će može dati do 15 minuta pauzu.
i dalje komunicirati, smatram da bi trebalo da pauzu i ja dajem pauzu. Da li je po vama, dakle, vijeće može raditi ako nema formirane komisije, ako komisije niste tjerali određene materijale. I naravno, ako se nastavi u ovom pravcu kako je to do sada, imamo dva prijedloga ispred kluba, predlažemo, dakle, vanjenu sjednicu kolegija sada, da ovu tematiku koja je nastala razmotrimo, donesemo stav o tome i određene zaključke. I još jedan prijedlog, dakle, da prekinemo sjednicu vijeća i naravno da evo nastavimo kada se zapravo stvore uslu. To je sad klub nakon pauze za to. Zahvaljujem. Sekretar. Što se tiče vašeg pitanja, će meni mogu se ovdje kažem kako je gospodin se pozvao član 90, mislim, da prije predesa nas odluke da nacrt smatra komisiju statutu profesionalna tijela koja je izvršna riječ, tako dalje, u članku 92 isto stoji. Ako komisija statutu propisa da mišlje da nas i uskladu sa Ustavom, zakonom, statutom, vijeće predlaže da stavu to mišlje. Dakle, ja se pridružujem ono što je predsjedavajući rekao prije pauze, da vijeće opet nakon što komisija da svoj stav opet razmatra da li će nešto usvojiti ili ne, znači da kao što također vidimo u poslovniku nije predviđeno jednom članu da ne može se nastati sjednicu koliko komisije, odnosno rad tijela nisu formirana, te samim tim smatram da može se nastati sjednicu koliko se ova radna tijela ne formiraju i u vremu će ostaje tačka koja je u sadašnji način. Nekoj da. Znači, da. Mislim, ne bih da opasno nikom. Zaista ne bih želio da komplikujemo ili politiziramo ovo pitanje i ovaj problem. Međutim, tehnički se nas postavlja pitanje, problem koji susrećemo u ovom ovakvom radu. Kako postupiti kod odluke o pristupanju izde digitalno katastra komunalnog uređaja i tako dalje, koja nam je doista neophodna, koju treba razmatrati, koju treba da imamo, da o njoj razgovaramo, da je donesemo i da idemo dalje. Odluka koja nema obrazloženje i kao takva nije mogla doći ovdje, a to je trebala riješiti komisija za statutske propise. Nacrt budžeta za 2017. godinu nema predlagača, također to je mora biti definisano. Kako možemo postaviti? Ne znam o čemu možemo razgovarati na ovakvu način. Doista, dajte nam, kaže li poslovnik, da može se raditi bez odluka komisije. Slavica. Ja bih htjela prije svega radi javnosti i ono što će se sutra prenositi emitovanje ove sjednice, da ljudima objasnimo da svako radno tijelo općinskog vijeća po pravilu najveći broj trebaju činiti članovi vijeća, a ostalo mogu popuniti i vanjski članovi. To znači da općinski vijećnici u svom radu, bilo u radu radnog tijela ili u radu ove sjednice, mogu donositi odluke, što će na sve ove članove što ste vi govorili i pozivali se i dovodite u sumnju i izaćete svaki put dok ne bi valjda neko progovorio nešto što vama u ovom trenutku odgovara. Da se držimo onoga što je pravilo. Ako komisija za statut i propise ima 7 članova, od tih 7, 4 moraju biti iz reda vijećnika. Svakog vijećnika od nas 28 obavezuje da to što bi rekao na komisiji kaže na sjednici općinskog vijeća. Tako da sjednicom se može raditi,
Možemo danas odlučivati, ali što kaže ona poslovica, kad nešto želite uraditi, naćete načina, kad ne želite, naćete izgovor. Ako je to za vas izgovor, nemojte nam dalje s tim zamarati, jer rasprava o dnevnom redu je završena, mi smo kao predlagač materijal povukli materijal, sve ostalo možete ostati za narednu sjednicu ukoliko budu neke točke koje ćete vi predlagati, koje će se naći na dnevnom redu. I dozvolite da se općinsko vijeće izjasni o dnevnom redu ove sjednice. Moja poslovnička intervencija se odnosi na tumačenje koje je dao sekretar općinskog vijeća u svezi sa članom 92. Nije sporno da općinsko vijeće može, bez obzira na odluku komisije, donijeti drukčiju odluku, ne uvažiti stav komisije. Međutim, sporno je ovdje da odluke ne mogu biti donešene bez da ih razmatraju nadležne komisije. Za one odluke gdje je mišljenje komisije obavezujuće. O tome se radi. I ja vas molim, dakle, pod tumačenja da date potpuni stav, jer kako god mi vijećnici ovdje, tako i vi imate i moralnu, i političku, i pravnu odgovornost, dakle, za zakonitost rada općinskog vijeća. Zahvaljujem. Uvaženi dr. Kralović, ja se bilja izvinjam vama gdje sam morao to da reagirao. Ja radišem ruku već odavno, prije pauze sam izradio. Stvarno nisam ruku. I nisam uvijek nešto ignorirao, a nešto samo dižem ruku. Dajte, molim vas, drugi put pogledajte. Zašto? Ovo vam stvarno opet da vam sugerišem nešto. Ako ja kažem replika, izađem onda repliciram i kažem, dragi gospodine, izađem sa svoju govornicu, kažem netačan navod, kažem, draga gospođo, gospođice, gospodine, vi imate i netačan navod. Treća stvar, ja izađem ovdje i kažem, ako je to poslanička intervencija, onda se kaže ovako, poslovnička intervencija, šta se kaže bez toga? Navedite član poslovnika koji je prekršen, pa gdje je onda tu, pa nemojte onda iskoristiti govornicu i onda pričati neke stvari. Ja znam to. Ne, ne treba tu niko ušti. Za ovih 12 godina, ako nešto nisam naučio za ovom govoricom, valjda jesam to. Mislim da bi stvarno trebali to da ulažem. Pa ako je poslovničko, onda pa. To je to, prekrši, to je tako. Ja sam diskutirao o divnom redu. Kako vi mislite uvažiti mišljenje lokalne zajednice, znači običnih građana koji se žele interesirati o budžetu, o mnogim stvarima, i dokumentima vijeća, ako nema u tim komisijama tih istih građana, ako te komisije ne zasijede. I bojim se da ćemo u nedogled se ovako vrtiti u krug ako ne dozvolimo komisijama da radi. Moj prijedlog je, znači, one najneophodnije komisije, dvije komisije, sjedne se 15 minuta, se odradi itd. Ja nisam pravnik, ali bi pravnici trebali da sjednu i da se očituju oko toga. Materijali nisu dobri. Vi ste dužni da vodite, znači, sjednicu, sjednica nije dobro pripremljena i onda vama se obraća. Vi niste dobro pripremljeni ovu sjednicu, predsjedavajući, ja se stvarno izvinjavam. Na večer. Pa razlog je zato što materijali nisu potpuno obraćeni. Hvala. Mislim da uvaženi vijećnik Petrović nije u pravu, ali ne bi išli sad u taj elaboraciju, mislim da bi nas stavio to u nekom drugu stranu. Ja sam prilično tolerantan, ali doći će i momenti kad ću biti malo i rigorozno sa ove pozicije. Bez obzira da li se to nekom sviđalo ili ne. I sigurno ćete doći u situaciju da ćete, kako se ono kaže, po nekoj poslovici, neću sada to kažem. Ali samo po poslovniku. Pošto sam ja zaključio raspravu, niste se javili po za raspravu o dnevnom redu, sad ću počeli udarati po tim poslovničkim intervencijama i tako dalje. Još jedno pitam, da li se neko javlja i niko više ne posjeti to da pravi. Ićemo na izrašenje. Ovo prvim da se niko ne javlja, ja
Još jednom ponavljam da uvaženi predlagač radnih tijela koje su prijedlog odluka ovdje na 3. tačke do 15. je povukao ove tačke. Ja dajem na izjašnjavanje sljedeći sastav dnevnog reda. I ja ću to detaljno iščitati. Ne ulazam ništa koja čita se po mjestu. Niste dali moje prijedloge na vas. Predlažem sljedeći dnevni red. Kršite poslovnik. Kršite poslovnik. Kršite poslovnik. Molim vas. Kako ga kršite, vi kršite na mi je odavde. Tačka broj. Kršite poslovnik, da se davaju. I periodičnim izvještajima o izvršenju za isti period i očitovanje o istinu. Tačka broj 5. Razmatranje izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.2016. i donošenje odluke o financijskim izvještajima i periodičnim izvještajima o izvršenju budžeta za isti period i očitovanje o istinu. Tačka broj 6. Razmatranje nastavka budžeta za 2017. godinu i očitovanje o istinu. Tačka broj 7. Razmatranje prijedloga odluke o privremenom finansiranju za 2017. godinu i poštovanje u istom. Tačka broj 8. Razmatranje prijedloga odluke o pokretanju aktivnosti za sezonsko poslovanje i poštovanje u istom. Tačka broj 9. Razmatranje prijedloga programa zajedničke komunalne potrošnje za 2017. godinu i poštovanje u istom. Tačka broj 10. Razmatranje prijedloga operativnog programa podržavanja lokalnih i nekategorisanih sredstva u zimskom periodu za 2017. godinu i poštovanje u istom. Tačka broj 11. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju vrijednosti boda za obračun komunalne naknade na području općine Velika Kazuća za 2017. godinu i poštovanje u istom. Tačka broj 12. Razmatranje prijedloga odluke o pristupanju izradi digitalnog katastra komunalnih uređaja za područje općine Velika Kazuća i poštovanje u istom. Tačka broj 13. Razmatranje izvještaja komisije za primopredaju dužnosti statusnog načelnika o utvrđenom stanju u organu upravi općine Velika Kazuća na dan 9.11.2016. godine poštovanje u istom. Tačka broj 14. Razmatranje predloga izmjene i dopune odluke o javnom redu i miru i očitovanje o istom. I zadnja, 15. tačka, razmatranje predloga zaključka o izmjenama zaključka o zadržavanju prava i obveza suosnivača javnog preduzeća Centra upravljanja otpadom i jedina odnosno je ovo Bihać. Ovakav predložen izmjeni red za 15. tačaka daje na izjašnjavanje. Predsjedavajući, tražim poslovničku da se očitujete mom prijednom. Ko je za ovakav predlog promjenom reda? Sekretar, koliko ima? 14. Znači nije prošlo. Ko je protiv? Ko je protiv? Nema protiv. Suzdržani? Suzdržan. Vujić Jasnika. Suzdržan. Vujić Šepnik. Suzdržan.
Peto Čender, suzdržan. Bradim Petazović, suzdržan. I Fuad Sulejmanović. Znači, po okončanju prozivke, 14 je bilo za, 14 suzdržanih, protiv nije bilo i konstatiram da dnevni red nije prošao. Thank you.